Gledate vijesti grada Otočca. Ministar, dobrodošli u grad Otočac i s kojim ste povodom danas ovdje? Pa evo, obišao sam jako puno županija, red je da se obiđe i Ličko-senjska, pogotovo ovaj kraj koji je meni osobno poznat i još iz mladosti, što bi se reklo, iz vođenja Plitvica. Međutim, Otočac mi je nekako uvijek bio na pol puta tih izleta. Danas sam htio vidjeti u kom smjeru ide Otočac i shvatio sam da je jedan stihijski razvoj. Dakle, turizam se dešava slučajno, nema onog planskog formiranja jednog proizvoda, iako je ova sredina, dakle, da ne govorimo o rijeci Gackoj i sve ono što može pružiti u smislu OPG-a, zelenog, plavog i sve onoga, dakle, što mi propagiramo na moru, ovo uz rijeku i sve one proizvode, sve ono što ima ova sredina, mislim da sa pravim kandidatom koji zna što hoće, koji zna što može, koji već meni, evo, neko vrijeme bez, mogu reći već pola godine, daje na znanje koji su to projekti, kao što je projekt autokampa u blizini autoputa, koji su projekti, naravno, posebne vrste koje imamo, posebne ponude turizma, kao što je ribolov, kao što su svi ovi drugi proizvodi koji se mogu na ovom području napraviti. Mislim da ako ide ovako, Otočac može samo zaostajati. Ovo je jedna prilika da osoba koja zna, koja ima viziju, koja ima potencijal, koja ima svoj tim već pripremljen, koji možemo zajedno sa ministarstvom, ja se ne sjećam previše da je Otočac tražio nekakve bespovratne fondove ili nešto slično što ministarstvo imalo kroz svoje fondove, recimo za cikloturizam, za posebne oblike kao što je ribolov, razvoj, vidikovci, šetnice. Ja se ne baš ne pamtim da previše su se bavili s time. Gospodin Šutić je već pripremio projekte, ima pripremljene, dakle, mislim da je u niskom startu, što bi se reklo, razvoja, kvalitetnog razvoja turizma i da ćemo već na jesen moći kandidirati neke od projekata i krenuti u kvalitetan razvoj turizam, što za ovaj kraj sigurno uz blizinu Plitvica sigurno će dati, evo tu sam malo prije susrednu njemačku gošću koja evo lovi baš i kaže da ovaj kraj je fantastičan, ali da mu nešto fali. A to što fali vjerojatno će dati i znat napraviti upravo gospodin Šutić sa svojim timom. Gospodin Šutiću, evo danas u Otočcu, ministar turizma, pa možete ukratko se i vi osvrnuti na današnji događaj. Pa moj program koji nudim građanima grada Otočca lokalne izbore je sastavni dio programa i vrlo važan segment i temelj je turizam. Ministar naš turizma je došao posjetiti rijeku Gacku, posjetiti ovaj kraj ovdje i vidjeti koliko su moji programi realni i opravdani. Ono što smo malo prije u razgovoru vidjeli da je, dakle, mogućnost jedna dobra suradnja sa županijom, tako i sa Vladom Republike Hrvatske, putom resornog ministarstva koje gospodin Cappelli vodi, i očekujem njegov suport za projekte koje sam ja naveo. To je, dakle, da aerodrom na Špilniku stavimo u turističke svrhe, da izgradimo jedan veliki kamp na ulazu, na izlazu sa autoputa, da razvijemo i marketički popratimo Majerovo vilo i Tokmoj vilo u Sincu, na jedan način da napravimo tu jednu suradnju i da iskoristimo mogućnosti koje nam nudi Vlada Republike Hrvatske i mogućnosti povlačenja sredstava iz europskih fondova. Kako se ide prema Kotlini, dole, gore.